Hvala Isus i Marija. Sve vas pozdravljam večeras na našoj redovitoj studentskoj tribini na temu opasnosti uroka i proklinjanja. Evo, zahvaljujem našem gvardijanu Fraslavku Topiću koji je odvojio svoje vrijeme da svakako nam pripremi ovu temu, da pripremi predavanje, a vjerujem da će to biti ne samo kao jedno predavanje, nego i iz njegovog osobnog sigurno velikog iskustva kao našeg službenog i misionara milosrđa i dugogodišnjeg duhovnika mnogim i vjernicima i časnim sestrama i svećenicima. Pa evo, Fraslavko, izvoli, i ja aplauz za Fraslavko i za sve ono što Isus po njemu čini. Mislim, ne treba aplauza, to je jasno. Mislim, to je prvo fajl Isus i Marija. Temu smo imali već označenu, ja ću pročitati što sam predvidio i napisao, da se ne bismo gubili i vremenski i tako dalje, a onda vjerojatno će se otvoriti nakon ovoga vrijeme za diskusiju, ako budete imali pitanja. Dakle, ja ću izložiti ovo što sam predvidio. Moj naslov malo se razlikuje od onoga koji je zabilježen i koji smo se ovdje najavili. Moj naslov je uroci, čini, učini, fakture. Htio sam nabrojiti sve vidove pojedinosti tog što sve spada pod uroke. Prvo pitanje, što je urok? Prema tradicionalnoj moralnoj teologiji, urok, to je latinski, dolazi od malum facere, činiti zlo. Malum facere, činiti zlo. Ja bi urok po našem hrvatskom jeziku, odmah da kažem to, rado izveo kao ugovor, ugovoriti, ureći nešto. Kad nešto između dvije osobe se nešto dogovori, urekne, u smislu dogovoriti se. A ovdje urok je dogovor između naručioca uroka i sotone. Dakle, negdje tu ima taj već zlobni prizvuk, riječ, hrvatska riječ urok, talijanska riječ faktura. Dakle, činiti zlo jest način da se nekoj osobi učini zlo, i to isključivo pomoću zloduha. Tko čini to zlo? Tko, pitanje, tko čini to zlo? Zloduh ili napadač, znači čovjek napadač, to jest čovjek koji se odlučio učiniti zlo nekoj ciljanoj osobi. Odgovor, uvijek i samo zloduh, ali uz pomoć maga, vrača, čarobnjaka, to jest čovjeka zlobna, zavidna, osvetljiva, bezbožna, zlog čovjeka. Ovdje je riječ o takozvanom izvanrednom sotonskom djelovanju, kad je u pitanju urok. Postoji njegovo redovito djelovanje, to je našem običnom kršćanskom životu, kušnja, napastovanje i tako dalje, koje se odvija po tajanstvenom Božjem dopuštenju, jer sve Božje u nama mora proći kroz kušnju, kako bi se očitovala djela Božja u nama i prokušani da steknemo zasluge za nebo. Ta kušnja za nas jest teška, jest naporna, jest opasna, ali u Božjem naumu ona ima za cilj naše dobro, posebno ono vječno dobro. Kod uroka i zločina, čovjek je dakle samo oruđe pomoću kojega sotona čini zlo čovjeku. Iz ovoga je jasno da je čaranje, vraćanje, gatanje, magija, bilo crna, bilo bijela, još je opasnija bijela, spiritizam i sve bezbrojne druge, da ih ne nabrajamo, vrste, možda stotine, vrste okultnih čina, izravna ili neizravna suradnja su sa sotonom. Nažalost, učini i sve vrste okultnih djelovanja prisutni su u svim vremenima, u svim kulturama i svim religijama svijeta, čak i kod kršćana. I kršćanin se može predati sotoni na uslugu, jer je u svom praktičnom životu davno prestao biti, mislim, duhom, srcem, voljom, pravi Kristov učenik, zapustivši molitvu i osobito svete sakramente. Mnogi moderni ljudi i kršćani ne vjeruju u postojanje sotone, pa prema tome ni u uroke i druge okultne pojave, okultnosti kroz koje sotona zaista djeluje.
Mnogi ozbiljni današnji teolozi i duhovni pisci kažu da je najveći uspjeh Sotone baš u tome što je mnoge ljude u crkvi i izvan crkve uvjerio u svoje nepostojanje, to jest da on uopće ne postoji. Tako je osigurao sigurno, široko i nesmetano polje svoga opakog djelovanja u svijetu. Ovo najbolje znaju egzorcisti i drugi svećenici koji se često mjesecima i godinama bore da bi se od dramatičnih posljedica oslobodile pojedine osobe udarene urocima. Onima koji danas ne vjeruju u postojanje Sotone, u njegovu rušilačku moć i djelovanje, uroci mogu izgledati čisto praznovjerje. Praznovjerje bi zaista i bilo onda kad netko magijskom obredu i ljudima koji to čine pripisuje teške učinke i posljedice uroka na osobama koje su njima pogođene. Dakle, bi to povezivali obredu, magijskom obredu ili magu kao osobi, on to nešto vlada. To je zabluda. Ponavljamo, ni okultni obred, ni čovjek zločinitelj ne postižu zamišljeno ciljano zlo, već uvijek i samo zao duh Sotona, pomoć njega naravno. U svoje vrijeme sveti Toma Akvinski upravo je ovo naglašavao, ljudi nemaju i ne mogu imati moć nad zlodusima, koji se nikada i nikome ne daju podjarmiti, oni su sama nepromjenjiva oholost. Učin nije posljedica tajanstvenog obreda, niti tajanstvene moći, vraća, nego uvijek i samo Sotone, koji po ljudskoj slobodnoj volji može doprijeti do osobe i nanijeti joj zlo. Učin je prema tome suradnja Sotone i ljudske osobe koja se Sotoni slobodno i promišljeno predala. Čovjek, vrač, koji ciljano, slobodno i promišljeno ulazi u nagodbu sa zloduhom, zaista ulazi u sotonski svijet, da se tako izrazimo, to jest biva okužen sotonskim duhom u smislu da postaje njegovo oruđe, sotonski medij opakoga i zloga djelovanja, ali mu Sotona nikada ne daje vlast nad sobom. Čovjeka koji se predao Sotoni, zloduh koristi za svoje ciljeve, dakle, on koristi. Nama za upozorenje, oni pravi opasni uroci, iako mnogo češći od sotonskog opsjednuća, najteži slučajevi, nisu tako česti kako bi netko mogao pomisliti, ali nisu ni tako rijetki. Masa ljudi se bavi urocima, ali svi uroci ne postižu svoj cilj. Uvijek je u pojedinim slučajevima potrebna razborita prosudba svećenika ili može biti neke druge osobe, ali uvijek povezano sa crkvenom vlašću, koji imaju iskustva na tom području. Mnogi zbog praznovjera ili straha ili vjerskog neznanja misle da su oni osobno postali žrtve uroka, a u stvari njihove poteškoće dolaze od nekih drugih ljudskih uzroka, često medicinskih uzroka. Sve to treba razborito procijeniti. Uroci doista postoje. Oni su, nažalost, tragikomična stvarnost, to jest vrlo česta praksa suvremenog visoko znanstvenog svijeta. Time se bave ljudi u kravatama, u tvornicama, u društvenim uredima, u politici, u trgovačkim poduzećima, hacijendama, u svim ljudskim društvenim slojevima, od onih gore do onih dolje. Magija, pa prema tome i uroci, sudeći po ogromnoj omasovljenosti među svim društvenim slojevima i ovog današnjeg suvremenog svijeta, upućuje na neku novu religiju ili sotonsku religioznost, religiju sotonizma, koja slavi Sotonu i njemu se klanja umjesto Bogu. U Americi je sotonizam priznat i
među ostalim religijama koje u tim državama postoje, ima pravo javnosti kao i sve druge religije. Nešto o vrstama uroka, o vrstama. Cilj uroka jest uništiti svoju žrtvu, poremetiti tjelesno i duševno zdravlje, poslovni uspjeh, radno mjesto, osjećajni život, obiteljske odnose, imanje, materijalni napredak, životni uspjeh itd. Već prema tome kojim zlom napadač želi navoditi svojoj žrtvi, postoje sljedeće vrste uroka. Urok, tako se službeno kaže, iako u našem hrvatskom jeziku nije izgrađen jedna terminologija, jedan riječnik, jedna terminologija koja bi ove uglavnom latinske izraze sretno prevele. Dakle, urok zaljubljivanja, to jest izazivanja ljubavi ili mržnje među dvjema osobama, da se jedna zaljubi u drugu ili da zamrzi jedna drugu, sjediniti ili razdvojiti određene osobe, određenog mladića i djevojku i neki bračni par itd. Urok zaljubljivanja. Onda urok trovanja ide za tim da duševno ili duhovno zatruje, ogorči, zakoči život neke osobe koju želi uništiti, bacajući na nju tjelesne ili moralne patnje i neuspjehe. Urok vezivanja ili blokiranja, kažem, relativni su ovi hrvatski izrazi, ali koji kao da sveže ili okuje neku osobu tako da se ona ne može normalno razviti, ne može normalno raditi i normalno se kretati po svojoj želji. U evanđelju je zabilježen jedan slučaj ove vrste, jedne zgrbljene žene, sjećamo se toga mjesta, kojoj sotona nije dao da se uspravi. Ako je Isus u subotu izliječio, to je kod Luke u 13. glavi 15. redak, a to izliječenje mu je donijelo neugodnosti. Urok prenošenja, to jest pomoću nekog predmeta koji pripada ciljanoj osobi ili koji nju predstavlja, na primjer fotografija, kosa, dio odjeće, lutka, koji predmet u magijskom obredu se probode iglama ili čavlima ili se spali, zove se urok probadanja. Želi se nauditi osobi uzrokujući u njoj teške i nepodnosive bolove u raznim dijelovima tijela tamo gdje je iglom ubodeno. Urok raspadanja ide za još gorim zlom. Predmet koji pripada osobi, ovo se zove urok prijenosa, pripada osobi, nakon magijskog obreda biva zakopan u zemlju, blizu kuće ciljane osobe i kako on postepeno trune i raspadne se, tako osoba kao žrtva počinje polagano gubiti život, životni elan, slabiti, gubiti snagu, oboljevati i konačno umre. Sve su ovo takozvani posredni uroci, posredni preko jednog predmeta, posredni uroci. Zlo se postiže posredno preko nekog predmeta. Postoje i neposredni uroci koje sama ciljana osoba kao žrtva konsumira, uzima u sebe, u hrani, u piću, u jelu, a da to i ne zna. Pripravci nekoga praha ili tekućine koji su u magijskom obredu nabijeni sotonskim zlom. Urok posjednuća, gore smo ga spomenuli, to je najteži vid uroka, omogućuje sotoni da zaposjedne tijelo žrtve, osobu kao tijelo, upravlja njeznim tijelom. Tri su subjekta koji čine urok. Naručitelj, zavidna zla osoba, dakle čovjek naručitelj, izvršitelj, to je mag, vrač, sotonska sekta, znači zavidna osoba ide magu, to je prvi subjekt, ta zavidna osoba ide magu, on je taj koji izvršuje to što je on zlo zamislio u svojoj glavi i napokon sotona koji je taj koji to ostvaruje, koji je dakle djelatnik, to jest onaj
koji posredstvom ona dva prva subjekta čini zlo odabranoj žrtvi. Nešto o znakovima uroka. Kako smo već napomenuli, nije tako lako prepoznati jesu li poteškoće na koje se mnoge osobe tuže posljedice uroka ili imaju ljudske uzroke, medicinske naravi. To dobro znaju svećenici koji su se u svom pastoralnom radu susreli s tragičnim posljedicama magijskog djelovanja i uvidjeli da je rad s osobama pogođenim urocima danas težak i naporan pastoralni rad. Posebno svećenici koji se izravno bave tom vrstom pastorala, svi oni imaju dragocjena iskustva na tom području i svi upućuju na iznimnu razboritost u procjeni radi li se zaista o posljedicama magijskog čina ili uroka ili je riječ o naravnim ljudskim uzrocima. Najveći broj osoba koje dolaze svećeniku s uvjerenjem da je netko na njih bacio urok, u stvari trpi od neke svoje životne patnje, rane ranog djetinjstva, traume, urođeni strahovi, tjeskobe, boležljivost itd. To je svjedočanstvo jednog egzorcista, on se zove Gilles Jungeau, u knjizi Sotona i njegove zamke, na hrvatski prevedeno. A kad se radi o posljedicama zaista pravih uroka, prema njegovu iskustvu uroci proizvode poteškoće i bolove na ova tri područja ljudske osobe. Glava, želudac, stomak i duh, ljudski duh. U svojoj prosudbi pravi egzorcist nikada ne propušta konsultirati liječnike, a to je pravilo koje i crkva u službenom obredniku traži kao uvjet da se može poduzeti egzorcizam. Sotonski napadaji u glavi idu zatim da osobu izmore i iscrpe i oslabe, poteškoće u oko stomaka želuca dolaze od konsumiranja materije u hrani uz koju je vrač povezao svoj urok. Posljedice sotonskog napada na duh jest odvraćanje od molitve, od crkve, od svetinje, odbojnost prema svetome, od praktičnog kršćanskog života i tako općenito duhovni život. Opet pod pitanje kome urok može nauditi. To je sad to veliko, jako pitanje. Jako, veliko pitanje. Kome može nauditi? I odgovor. Samo onoj osobi koja nema vjere, koja živi u stanju smrtnoga grijeha, kršćanskoj osobi koja je mlaka u vjeri, to jest koja je potpuno zanemarila molitvu i sakramente i osobito nedjeljnu misu, to iz iskustva egzorcisti znaju, i drugo što spada na čestit kršćanski život. Osoba u smrtnome grijehu, ovo za malo pripazimo, može biti potencijalna žrtva sotonskog napada kroz uroke. Zašto? Smrtni grijeh je nešto sotonskoga u čovjeku. Po njemu ga je već na neki način osvojio. Po smrtnome grijehu sotona kao da stječe neko pravo vlasništva nad osobom, kao kad ti kupiš kuću, njivu, auto i to je sada tvoje vlasništvo. Tako i sotona po smrtnome grijehu stječe neko vlasništvo nad osobom. Nikad definitivno, jer čovjek uvijek je u Božoj ruci. Ali ovdje, misterije je to, znate. Ali ovdje zaista postoji ta stvarnost. Naravno, opet ovo naglašavam, nikad definitivno ni potpuno, jer Bog uvijek ljubi svakoga čovjeka. Krist se bori da pomoću svoje milosti grešnika ponovno otkupi. To jest, da ga kupi po kajanju, osobito po sakramentu svete ispovjedi koja je iznimno važna. I da ga otme od sotone, kupi ga, otkupe, vrati ga u svoje stado. Nadalje, sotona može navoditi samo onome ko promišljeno i slobodno traži njegovu pomoć.
traži njegovu pomoć. Sveti Avgustin je, da ovo protumači, da ovo ilustrira slikovito, naveo ovaj primjer. Sotona je sličan vrlo opasnom psu, kojega je njegov gospodar čvrsto svezao za lanac. Koga može ugristi taj pas? Samo onoga koji svojom krivnjom uđe u krug dokle dopire lanac opakoga psa. Jasna slika. Kršćanina, vjernika, koji čestito živi, urok ne može dotaknuti. Budimo potpuno jasni. Osim ako to Bog ne dopusti, to sad iznimke, radi nekog većeg božanskog providonosnog cilja. Ne možemo ući u Boži diskurs. Ne zaboravimo da ima jedan svećenik i jedna redovnica koji su bili pod sotonskim opsjednućem. Crkva ih je proglasila blaženima, oboje, jer su sveto živjeli u danima svoga života u kojima nije bilo sotonskih napada. Ostaje dakle misterij, to jest duboka Božja tajna, zašto Bog dopušta sotoni da čini takva zla ljudima. Odgovor može biti samo jedan, da tako postigne neko drugo veliko dobro ili da se očituje postojanje sotone i drugih zlih duhova, da se čovjek kršćanin nekako probudi, da se upusti u borbu protiv svog trostrugog neprijatelja, đavla, svijeta i tijela i da boreći se postigne zasluge za vječnost, za nebo. To su neki pokušajni odgovori da se uđe u taj misterij, ali, kažem, ostaje tajna. Bog sami to najbolje zna. Inače, sotona je, evo sad ovo, najbjednije stvorenje Božje. Najbjednije stvorenje Božje. Kad se spomene sotona, ovaj naš govor ovdje rekao, čovjek, sad se mi plašimo sotonom, koji su u srednjem vijeku bilo takovih, pa je onda bila reakcija protivna, nema ga, uopće ne postoji, nećemo ga se bojati, tako dalje, budimo realni u procjenama i tako dalje. On je najbjednije stvorenje Božje. Stvorenje Božje. Nezamišljeno i nestvoreno kao zlo, nego kao sveto i dobro. Može samo on, sotona, može samo ono što mu Bog dopušta. To potvrđuje i iskustvo svetaca. Po Božjem dopuštenju, na primjer, sveta Terezija Avilska, također i neki drugi sveci, trpjela je fizičke napade u nekoj prvoj fazi svoje svetosti od sotone. Kod prvog iskustva takvih napada i napastovanja veoma se uplašila, što svatko od nas dobro razumije. Ali veoma brzo je upoznala da su zlodusi tako jadni i bijedni, potpuno ovisni i podložni volji Božjoj. Sapeti kao zatvorenici. Prkosni i zlobni robovi. Robovi, ali robovi. Kako god prkosni i opaki bili, ali ostaje rob. Koji će vječno ostati u svom paklenom robstvu. Nakon toga iskustva, svetica je uzviknula, više se bojim muha, koje mi u ljetnim danima dosađuju, zujeći oko mene desno-lijevo, nego li cijelog pakla zloduha. Upoznala je njihovu nemoć. Ako Bog ne dopušta, ništa, nula. Kršćanin čestita života trajni je cilj sotonskih napada, jer sve Božje mora proći kroz kušnju. Ako kuša, znamo. Ali je u isto vrijeme i neosvojiva, dakle, kršćanin čestita života, neosvojiva tvrđava za paklene duhove, jer ostaje istina za crkvu, vrata je paklena, ne mogu, neće nadvladati. Treba reći i ovo. Nisu svi magi, ovo, na kraju ovog mog osvrta na ovu temu i ovo pitanje, na uroke, nisu svi magi, svi vrači, niti svi ljudski mediji jednako opasni i uspješni.
Ovo za našu praksu možda dobro je također ovo napomenuti. Oni pravi i oni najopasniji jesu osobe koje su se predale Sotoni po ugovoru, krvni ugovor, preko krvi, krvni ugovor, i postali njegove sluge u sotonizmu, posebno pak u crnim misama, jedna užasna stvarnost našeg vremena. Oni su u stanju učiniti zlo onim dušama koje olako i nerazborito traže pomoć kod njih, bolje rečeno, preko njih, čaranja, gratanja, vraćanja, ponavljamo, hođeni zapisi, talismani, homeopatija. Ja navodim samo one riječi koje su najpoznatije. Veliki broj maga i ostalih njima sličnih u stvari su samo šarlatani, ubiru novac i tjeraju svoj zanat. Predstavljajući se kao osobe, opasne osobe, osobe koje posjeduju tajanstvene iscjeliteljske moći, znanje, nešto više nego drugi ljudi i tako. Ali i oni kao takovi mogu škoditi osobama koje u njih vjeruju i njima idu za pomoć, pa se preko njih svjesno ili nesvjesno utječu u stvari zlim duhovima. Posljedica toga je jedna drastična, dramatična dekadenca ili slabljenja njihove vjere u Boga. A tamo gdje nema vjere, sve, sotonija sve moguće. O urocima bi još moglo, ja sam računao s vremenom, znate, moram puno oko toga se još mogu. Mislim da sam izveo negdje navidjelo one bitne stvari o urocima, kasnije moguće iz vaših pitanja, možemo još neke stvari možda pro... i tako dalje. A sad se dosta kratko osvrćem na ono drugo pitanje o prokletstvima i odmah ću kazati da je moje mišljenje da o prokletstvu bi trebalo jedno novo izlaganje. Toliko je to složena i važna stvarnost. Riječ prokletstvo spada među one nemile i nepoželjne riječi u društvu. Nažalost, postoje i u današnjem društvu vrlo često. One kad se čuju zadaju strah i bojazan. Kad neko upotrijebi tu riječ, bilo na koji način i bilo s kojom namjerom, uvijek unosi u ljude nemir, strah, paniku, grozu, bojazan. Taj učinak je sve veći i sve opasniji kad tu riječ izgovaraju važne osobe u društvu. Na primjer, majka, roditelji, majka, otac, učitelj, školi ili bilo gdje, svećenik, svetac, crkva, Krist. Tada ta riječ znači mnogo, mnogo, mnogo. O čemu je ovdje upravo riječ? O tome da neka osoba slobodno i promišljeno prokune drugu osobu ili obitelj ili poduzeće ili mjesto ili narod. Proklinjač to čini uvijek, recimo to opisno, na način kao kad se netko usredno moli Bogu za neku milost ili blagoslov Božji, pa sav je usredno u toj molitvi, a ovdje proklinjač moli, dakle, taj koji se moli, moli svom dušom, svim srcem, svom voljom, s pouzdanjem, s predanjem Bogu, to je taj u molitvi koji se, da bi dobio milost, tako žarko Bogu obraća. E sad obratno, proklinjač, sve to čini, dakle i žarko i sve ono i predano, sve to čini u sebi samo što se ne obraća Bogu, već đavlu. Jer đavao je onaj koji čini zlo, nema drugoga. Prokletstvo završava u njegovoj kući i adresi. Postoji li prokletstvo i može li se ostvariti nad prokletom osobom ono što je neko prokleo? Da, prokletstvo postoji i ostvarivo je. Prokletstvo je u stvari drugi vid uroka, ako smo gore sve dobro razumjeli. Samo što medij ovdje nije neki predmet, već volja, riječ, kletva, riječ kletve i osoba samog proklinjača. On je medij sotonin. Uzrok prokletstva ili onaj koji navlači na se prokletstvo
nekad može biti i osoba sama sebi, kao da sama sebe kune. Kršćanin, na primjer, bogopsovač, navlači na sebe i na one s kojima živi i na cijelo društvo i narod i na prokletstvo. Moralni razvratnici, tvrdoglavo napuštanje nedjelje i drugih kršćanskih sakramenata i obveza, i bi mogli nabrajati jako dugo. Posljedice toga mogu imati odjeke ili učinke prokletstva. Prokletstvo je nešto suprotno životu. Ide u pravcu smrti. I dva su pola. Blagoslov život ide u pravcu života, kažem o tome posebno predavanje, bi bilo vrlo poželjno, a prokletstvo u drugom pravcu, u pravcu smrti. Uništenja čovjeka i vremenskog i vječnog. Znakovi prokletstva mogu biti nasljednje bolesti koje se nižu uvijek, one iste od potomka na potomak, pa ljudima čudno, a za koje medicina nema odgovora, uza sve analize. Neki tu ubrajaju i kroničnu ili nasljednu depresiju, ali uvijek u oprezu procjenama, kaže se, može biti, ali poslovni, studijski, emocionalni, obiteljski krah, financijski neobjašnjiv trajan deficit, rade, imaju, plaća velika, a ništa na srijedi. Ustaljena nasljedstva, nasljedna samoubojstva u obiteljskoj lozi, neobjašnjive smrti u obiteljskom kruglu, u obiteljskom stablu i niz drugih jako veliki broj drugih znakova. Najkonkretnije rečeno, za ilustraciju, za bolje razumijevanje, navedimo nekoliko slučajeva. Ako je netko od naših predaka, recimo tako, sebe ili svoj narod predao Sotoni, ako je među našim precima bilo službenika sotonskih, kao što su vještice i čarobnjaci i vrači, vračari, vrači, ako netko drugi s vjerom i u mržnji prokune tvoj rod ili nekog tvog pretka, ili ako je cijela obitelj uvučena u neki teški grijeh, idolopoklonstvo, na primjer, s pravom je u ovim slučajevima opravdana sumnja u postojanje prokletstva, da se zaista navuklo prokletstvo. Neki su egzorcisti mišljenja da jedna u srdžbi izgovorena riječ majke svome djetetu, moram je ponoviti, đavao te odnio, 100 puta sam to čuo na selima i tako dalje, može imati posljedice na djetetu u cijelom njegovom životu. Naglašavamo, može, a ne mora. Ovisi, opet se vraćamo, o Božoj providnosti. Bog ljubi čovjek. Bog se bori za naše dobro, za mir, za vječno spasenje, za život, za uspjeh i tako. Kako se prokletstvo dokida? Je to veliko, drugo veliko pitanje. Slično kao i posljedice uroka, obraćenjem na čestit kršćanski život, ispovjeđu, čestitom dobrom životnom ispovjeđu, molitvom, osobito molitvom zaštite, otklinjanja, zaštite. Zatim zavjetima, zatim posebnim blagoslovima, zatim postom, pokorom. Ko se utječe tim sredstvima da je ne znam kako udaren, cijela loza, Bog će sve uništiti. Eto, imamo mogućnost, način kako ozdraviti. Ako slučajno postoji. Koji je glavni oslonac za sva prokletstva? Ljudska sloboda, koju Bog poštiva, a kojom se Sotona služi za svoje opake rušilačke ciljeve i djelovanja. Suprotnost kletvi jest blagoslov, što sam već kazao. U Svetom pismu, cijelo 28. poglavlje ponovljenog zakona u Starom zavjetu, knjiga jako važna, ponovljeni zakon, govori o prokletstvima i blagoslovima. Ovoj temi, evo, kažem, pristupili smo
mislim na prokletstva, dosta sažeto i kratko, tek natuknice, ne ideći previše u dubinu i širinu, da možemo nekako sagledati u čemu bi to bilo. Dakle, moja je sugestija, ponavljam našem Danielu ovdje, vama da, eventualno barem o blagoslovima na ovom našem forumu se izloži jedna tema, blagoslov i blagoslovi. Kao što smo to danas evo ipak dotakli, suprotnu temu prokletstva i uroka. Naručilac kod maga, a mag kod Sotone, cilja da te dvije osobe, navede ime i prezime, da se zamrze. Ako su bili mladeći djevojke koji su se jako volili i žele sklopiti brak, a neka zavidna djevojka ili zavidni mladić to žele rastaviti. I onda naručuju takav urok. E, uvijek je ono, može li doći do ploda, može li se to stvarno tako i može li se urok zaista obistiniti da se zaista zamrze? Može. O čemu ovisi? Moje tumačenje, sad ovo moje osobno tumačenje i iskustvo, a i drugi o toj temi govore, ovisi o duhovnom stanju osoba. Osim Božje providnosti, duhovnom stanju osoba. To znači ako su osobe u smrtnom grijehu, ako su labave u kršćanskom životu, u vjeri i tako dalje, onda su potencijalne žrtve. Mi kao fratri za vrijeme ovog našeg rata bili smo u inozemstvu sa našim novicijatom, novacima. To je dole na jugu Italije, u Monopola, blizu Barija, baš žarište takve stvari. Ja kao svećenik sam znao što je magija i što su uroci samo čisto iz školskih klupa. Iz prakse nisam imao pravog pojma o tome. A dole sam susreo praksu. Znači, morao sam se zanimati kod drugih svećenika. Jednom sam čak telefonom se čuo i sa Amortom u jednom slučaju i morao sam čitati dosta literature o tome i tako dalje. Dakle, osobno mislim da kad urok se zaista obistini, treba tražiti razlog negdje u osobama koje su pogođene, koje su doživjele tu dramu i tragediju. Razlog zašto? A znači, podbacili su na onoj duhovnoj razini. Vraćamo se na onoj. Čestit kršćanin je neosvojiv. I onda sam ovo našao. Ako osoba ima 100% vjeru, urok ne može ništa naškoditi. Nula. Ne može ništa naškoditi. Ako ima 90% vjere, a 10% nema, sumnja, 10% može udariti. Kako? Na koji način? I tako matematički. Ne znam jesam li jasan. Dakle, uvijek treba tražiti negdje u osobi, misterije to, tajna je to, ali bolje se učinjeni ste da stvarno postoje ti veliki problemi. Poznavao sam jedan mladi par, imali su jedno dijete, dole u Monopolju o kojem govorim, ja mislim 7-8 godina dječaku, doveli ga, kako se ponaša, već od oka vidim, nešto neuredno, nije normalno. Majka je išla kod jednoga maga da bi nekim urokom, zapravo njezina majka nije volila njeznog muža. Onda sad su te dvije, tri veze išle. Onda je, znači, majka poslala svoju kćer k magu, a mag onda učinio neke stvari, kako je ona to izrazila, ja ne znam, da je došlo, završimo priču, do rastave braka. I sad je samo civilni brak je rastavljen, crkveni naravno da je ostao. Onda po zakonu dijete ide tamo, dijete ide vamo. I kad sam to dijete promatrao, dakle osjetio sam posljedice toga uroka. Sigurno je da postoje i to da je dijete pogođeno. Dakle, iz iskustva. Neko će pitati zašto je dijete, zašto je moglo da je dijete pogodi. Dijete je neke vrste vlasništvo majke i roditelja, dok je barem u onom stanju. I sad ako je majka dizala ruku, onda... Kod Talijana ima jedan izraz za jedan urok koji se zove malokio na talijanskom.
znači zlo oko, malokio. I oni tako, mislim, kod njih je taj jako razvijen, oni su malo drugačiji, temperamentni su i tako, pa možda ta vrsta čaranja nekim zaista škodi. Vi pitate, je li to moguće da preko očiju se može naškoditi nekoj drugoj osobi kad ga ova pogleda i tako dalje. Uvijek je u pitanju naša osobna vjera. I s njom povezan naš čestit kršćanski život. Neka netko moli. Naravno, tu ako postoji razbrita sumnja da na obiteljskom stablu lozi ima prokletstvo, onda ova su duhovna sredstva dostupna svima. Prvo, obitelj će porazgovoriti s kojim svećenikom, a obitelj kad je shvatila o čemu se radi, svećenik će već dati prave naputke, savjete, kako je što organizirati molitvu i tako svi članovi obitelji, sada živući članovi obitelji, ako su to shvatili, on će prvo je obraćanje na čestit kršćanski život. Znači da to ne ponavljamo što spada na to. Znamo, jel da? Hoćemo li ponavljati, hoćemo li reći? Nećemo. Centar našeg života je nedjeljna misa, dan Božji, dan Gospodnji. Danas je ta kršćanska dužnost kod mnogih kršćana potpuno zaboravljena. Potrebit ću težu riječ, pogažena. Pogažena. Ja sam kao svećenik, kao ispovjednik, imao slučajeva, ne mogu nikako uvjeriti da je potrebno ići u nedjeljom u crkvu. Ne idem u glavu. Nego on je, dakle, čovjek našeg vremena, novac, rad, posao, umor, odmor, tako dalje, društvo i ovo i ono, otiće u lov, šta moram, nije to. Ja kad mognem, kad mognem, to znači ako slučajno dođe neka nedjelja, ajde da ide i tamo, ali odgovornost, ali svijest, ali zašto, ali što je nedjelja, on toga ništa nije svjestan. Ovdje smo neke stvari naveli, ne znamo u našem stablu obiteljskom što se sve događalo. Sad kad se našoj obitelji današnjoj događaju neobične stvari, zato smo to i kazali, pomišlja se na dvoje. Da slučajno nije posljedica prokletstva, da nije negdje prisutno to, neko od predaka. Onda se uvijek u tom smislu organizira ova duhovna borba protiv. Dakle, da nije to ili da nije posljedica neki ljudski uzrok, o čemu smo također govorili. Često je ovo drugo pitanje. Na koncu ove tribine ja se zahvaljujem gvardijanu našeg samostana Fraslavku Topiću, što je ovako lijepo, stručno, ali iz samog iskustva svog svećeničkog života nam iznio ovu problematiku koja zaista je stvarna u našem životu i mnogo ljudi ima velike probleme sa urocima. Nažalost, mnogi ljudi, mnogi vjernici pokušavaju na te probleme odgovoriti opet, nažalost, zbog manjka vjere, krivih informacija, opet drugim urocima ili obraćaju se nekakim drugim magima, gatarima i tako dalje, a rješenje je jedino u Isusu, u Bogu. Evo, to je i Fraslavko nam jasno rekao, ali Fraslavko je potaknuo još jedno pitanje, odnosno još jednu temu, a to je snaga blagoslova. Evo, nasuprot uroka, nasuprot proklinjanja, imamo blagoslov i zapravo zahvaljivanje. Zato je tema idući utorak tribina moć zahvaljivanja. Zašto na ta jedna tema koja može na izgled se činiti pa dobro jednostavna tema, jel treba zahvaliti, ali evo govorit ćemo u kontekstu kada Pavao kaže u svemu zahvaljujte. E sad mi svi jel zahvalimo, vjerujem kad nam neko nešto pokloni, nešto lijepo dobijemo, zahvalimo Bogu, ali kad nas snađu problemi, teška bolest, uroci, proklinjanja i tako dalje, kako onda možemo razumjeti to što Pavao kaže u svemu zahvaljujte. Kako onda zahvaliti? Evo, to je tema koja vas čeka idući utorak i svi ste dobro došli, svakako i ostanite i večeras poslije ove tribine ovdje preko puta u dvorani na druženje, a mi iduću nedjelju imamo naš susret molitvene zajednice koji je Stanko spomenuo, znači zajednica Spiritus Sanctus, imat ćemo svoj susret u nedjelju, dakle na večernjoj misi uvijek imamo, dakle započnemo sa misom, sa centrom našeg kršćanskog života i poslije toga ovaj ovdje susret molitvene zajednice u dvorani samostana
i svako ko želi može se naravno nama priključiti. Želim vam svima blagoslovljenu ovu noć. Dođite nam opet i vidimo se.